Pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako da ubacite sopstveni skin u Minecraft u bilo kojoj verziji. Sve što je potrebno da odete na stranicu www.minecraftskins.com i kada otvorit ćemo ovaj skin. Koliko svima. Možete naći skin ovdje, ukucati skina i odmah vam izađe to. To neću raditi, ali naći sada ovdje neki, ne znam, bilo koja ću naći. Kliknemo na izmo i ovdje će, ovdje bude kako izgleda taj skin, u igrici, vidite. I šta se trebamo? Sad trebamo skinuti na kompjuter ovaj skin. Idemo download to computer i evo ga, tu se slika skin. A isto tako ovdje možete editovati svoj skin, kliknite ovdje i crtati svoj skin, tako rečeno. Sada ću samo tu sliku da prebacim ovdje, da je mogu lakše. Prebacim tu i kada ste skinuli idemo preimenu ili rename. I ukucati tu schar ili char. I to je to, pritisnite enter. Kada to završite idemo ovdje run i otvorit ćemo se ovo. Napišete ovdje app-date, to ću vam isto ostaviti u opciju ispod videa da bi lakše, ovdje samo kopirate ovo i tako to. Idete ok i otvorimo se ovo. Sad kliknemo ovdje u Minecraft i uđemo u folder bin, open, ovo Minecraft, idemo u open, otvori preko WinRAR. Inače morate WinRAR da bi skinuli ovu, da bi mogli otvoriti ovo. I šta sad, kada ste otvorili to, taj WinRAR, uđite u folder mob i prenesemo ovu sliku ovdje. I pritisnemo ovdje ok i to je to. Vaš skin se ubacio u igricu, sad ćete vidjeti da on meni radi. Brate, ako treba kup